zajedno novi iznosi preko 7000 kvadrata, znači na postojećih 5000 dograđeno je još 2000 kvadrata. Ukupna vrijednost radova je iznosila sa PDV-om 5,7 milijuna eura, a onda još kad nam to dodamo opremanje koje je bilo oko 400.000 eura, znači tu govorimo preko 6 milijuna eura investicije koja je u potpunosti financirana iz gradskog proračuna. Zašto iz gradskog proračuna? Zato što nije bio raspisan natječaj za NPO od strane ministarstva kada smo počeli s ovim projektom, a nismo htjeli čekati, nego smo našli novac u proračunu da se ide dalje s javnom nabavom i sa svim daljim projektima. Evo, nakon, znači, od 2006. godine kad se počelo obećavati, drago mi da smo u ove zadnje dvije godine to ostvarili i želim svim učenicima i učenicama osnovne škole Ante Kovačić i svim radnicima i radnicama puno uspjeha u novoj školskoj godini koja je evo jučer počela, i u svakom slučaju još vidimo da su i neki problemi, a da je to dotaknuto vezano za nogostup koji su koji ide i vezano za parkirna mjesta koje moramo po standardu imati, koje su roditelji upozoravali i mi smo doista izvršili uvid i smatramo da se tu treba napraviti korekcije projekta, tako da se i na tome trenutno radi i to će se isto tako korigirati u skladu sa prijedlogom koji je došao i od škole i od roditelja. Tako da će i to biti riješeno i do tada ta parkirna mjesta neće biti u funkciji, da ne bi slučajno se ugrozilo na bilo koji način sigurnost učenika i učenica. Otprilike oštećeno u olujnom nevremenu oko 150 odgojno-obrazovnih ustanova grada Zagreba. Od tih 50 odgojno-obrazovnih ustanova napravili smo sanacije svih 50 na način da školska godina počne u apsolutno svakoj i odgojna godina u apsolutno svakoj školi i svakoj dječjem vrtiću i jučer u gradu Zagrebu. Znači, za razliku od nekih drugih dijelova Hrvatske gdje ste mogli vidjeti od Ivanić grada do Slavonije da neki objekti školski nisu završene sanacije, mi smo omogućili da apsolutno svima počne školskim objektima školske godine na vrijeme. Imamo još neke obnove u tijeku, sanirani su, ali imamo obnove u tijeku i najveći su radovi vezani za osnovnu školu Brestje, gdje imamo cijelu dvoranu koju trebamo rekonstruirati i ti radovi su vrijedni više od 560.000 eura. I ti radovi će završiti negdje tijekom listopada, međutim do tada će se koristiti dvorana koju je ponudio i mjesni odbor i moći će se nastaviti tjelesno vršiti u ovom razredu godine i vani. Međutim do listopada bi i to trebali riješiti i onda ćemo apsolutno sve inicirati. Mislim, to stavljamo u kontekst nekih prozivki i kritika oporbe da smo bili spori u sanaciji nevremena u odnosu na obnovu vezanu uz potres i tako dalje. Znači, još jedno, 50 odgojno-obrazovnih ustanova, ako gledamo o školskim objektima, a ne o dvorištima, ako gledamo dvorišta koje su stradale, onda je to preko 150 odgojno-obrazovnih ustanova imalo štete od nevremena, znači različita opasna stabla koje je trebalo sanirati. Nama je prioritet bio da u svim dvorištima škola i dječjih vrtića saniramo opasna stabla i da može školska godina, odnosno odgojno-obrazovna godina početi na vrijeme. Rekao sam već da prirez je do sada su plaćali samo oni sa najvećim plaćama u gradu Zagrebu, odnosno oko 50% onih sa najvećim plaćama, ostali nisu ni bili obveznici prireza. Grad Zagreb će sa poreznom reformom izgubiti negdje oko između 200 i 220 milijuna eura godišnje. Nakon što vratimo poreznu stopu i nadoknadimo zapravo gubitak prireza, i dalje će svima u Zagrebu rasti plaća. Nikom neće porezno opterećenje biti jednako, nikom porezno opterećenje neće biti veće, bit će svima manje, jer čak i tada grad Zagreb će izgubiti negdje oko 70 milijuna eura godišnje, što će biti naš doprinos svim građanima Zagreba za povećanje plaća. Smatram da kompenzirati taj gubitak sa povećanjem cijena komunalnih usluga nije socijalno pravedno. Znači, smatram, znači, ukoliko je cijena karte tramvajske primjerice jednaka i za onog sa malom plaćom i za onog sa velikom plaćom, da bi to bilo socijalno nepravedno da taj gubitak prihoda nadomjestim s povećanjem cijena komunalnih usluga. I zato samo vraćamo stopu, ali ne vraćamo na onaj način da će porezno opterećenje biti veće niti jednako, nego će i dalje biti manje. I grad Zagreb će dati doprinos između 50 i 70 milijuna eura godišnje za povećanje plaća Zagreba. Mogli ste vidjeti, evo, recimo, bio sam u petak na ZGVG, bio sam u subotu na Ribnjaku, bio sam, evo, i na koncertu Letrija na Šalati.
bez ikakvih zaštitara. Znači, postoji naravno služba za sigurnost unutar gradske uprave koja osigurava neke prostore gdje su, koje su osjetljive, recimo poput škola, školske dvorište, gdje apsolutno niko ne može doći osim sa dozvolom, jer bi to bilo kršenje svih zakona. I tada sam možda zato bio prisutno neko iz službe za sigurnost. Međutim, kad ja idem po gradu, idem uglavnom bez ikakve pratnje i ne bojim se u tom smislu.